Hrvatsko pravosuđe ne funkcionira. Večeras donosimo razgovor s još jednom žrtvom tog sustava. S nama je večeras gospodin Ante Vranković, borac za pravdu. Dobro večer i dobro nam došli u program Hrvatskog krugovala Toronto. Dobro večer, hvala što ste nam pozvali. Štrajkate glađu mjesecima pred njemačkim veleposlanstvom u Zagrebu zbog nepravde koja vam je učinjena. Do sada ste izgubili 60 kilograma. Možete li reći našem slušateljstvu o dugotrajnoj borbi koju morate voditi protiv odvjetnice, vaše biološke sestre, koja se službeno odrekla roditelja, a vama doslovno uskratila pravo na život? Hvala vam na pitanju. Vaše pitanja se već vidi da je riječ o problemu o kojem se u principu rijetko govori i to je nešto na što zlo računa da naprosto nećete imati obrane zbog toga jer se o takvim stvarima u principu šuti i da onda će biti krug šutnje i da nećete moći napraviti ništa. Radi se ukratko o tome da upravo, kako ste rekli u pitanju, ja sam lišen sredstava za život, to jest time mi je pravo na život koje je zagarantirano Ustavom i međunarodnim konvencijama osporila osoba koja je dijete istih roditelja kao i ja. Ja ne mogu reći da mi je sestra zbog toga jer je roditelje naprosto pokojne majke se pismeno odrekla i mama se radi toga sljedeći dan ubila, a tati kada je trebalo pomoćnicu operaciju srca prodat kuću koja je nedovršena, u kojoj nismo živjeli, a i ta operacija je bila hitna, ona to nije htjela učiniti. Tu polovicu te kuće je dobila po majci koja je se odrekla, tu polovicu nije trebala ni dobiti. Uglavnom, onda kada je otac umro, meni je rekla da će me uništiti i to na kraju sada, obzirom da je odvjetnica, zapravo uspjela zbog toga jer se odvjetnici u Hrvatskoj od 2002. se naprosto planovski drže i te stvari nekorektne koje bi disciplinski sud trebao sankcionirati, oni ne čine. Naime, ona mi je oduzela sredstva za život. Ja sam živio skromno od iznajmljivanja 2 apartmana u vikendicima roditelja pokojnih na Hvaru, a to zbog toga jer opet o takvim stvarima se ne priča, ali moram vam reći, ja sam trebao diplomirati i biti asistent na Filozofskom fakultetu na odsjeku za povijest umjetnosti, ali to je moj biološki sestra jer se to nije svidjelo i onda po smrti roditelja izminirala me da nisam završio, nisam dobio posao, onda sam morao živjeti do sveg iznajmljivanja i onda mi je to ospojilo. Uglavnom, na savjet sudaca, a što ću vam reći kako je stanje u hrvatskom pravosuđu, na savjet sudaca sutkinje jedne koja je sada na Vrhovnom sudu, koju osobno privatno poznajem i koja poznaje cijelu obitelj, moje pokojne roditelje i tu biološku sestru odvjetnicu, koja u početku nije mogla vjerovati, ona je rekla da to pokušamo riješiti prijavom disciplinskom preko odvjetničke komore, jer osporavanje prava na život je uz fizičko ubojstvo najteži mogući uopće prekršaj odvjetničke etike. Uglavnom, ja sam vam to napravio. Ja sam napisao do sada 2 prijave. Sa 30 dokaza sam potkrijepio sve tvrdnje, u međuvremenu me potvrđivao i HHO i naprosto izgubio sam u štrajku glađu ne dobivajući odgovor 60 kg i do dana današnjeg, ne da mi nijedna od tih prijava nije riješena, nego nisam dobio odgovor ni na jednu od njih. To je divljaštvo toga jer kao prvo krajnje je nekulturna, kao drugo po Ustavu. Hrvatska odvjetnička komora je dužna mi poslati odgovor. Ja sam dobio odgovor od predsjednika, ali nisam od nadležnih disciplinskih tijela dobio nikakav odgovor. Tako da naprosto ustrajem u štrajku pred njemačkim veleposlanstvom zbog toga jer je gospodin Norbert Lammert, predsjednik Bundestaga, tj. Njemačkog sabora, rekao da je u Hrvatskoj korupcija u pravosuđu, a odvjetništvo i odvjetnička komora su po zakonu dio pravosuđa, pravosudnog sustava, prevelika za standardne Europske unije. I ja sam mu poslao dokumentaciju u mojem slučaju, 150-200 dokaza, da je to stvarno tako i zamolio sam da proslijedi tu dokumentaciju Njemačkoj odvjetničkoj komori, da bi ona pokrenula postupak iz članjenja Hrvatske odvjetničke komore iz Europskog vijeća odvjetničkih komora. Tu stvar mi je još prije 2 godine savjetovao, vjerovali ili ne, to nisam nikad još do sad javno rekao, ured predsjednika Josipovića, ono što su rekli, to sam ja poslao taj dopis i gospodinu Lammertu, je da se obratim na nadređene strukovne institucije, a Hrvatskoj odvjetničkoj komori nadređena strukovna institucija je samo Europsko vijeće odvjetničkih komora i nekoliko drugih međunarodnih organizacija. Uglavnom, zbog očite korupcije, Hrvatska odvjetnička komora doslovno riskira da bude izbačena iz lige. To jest da
naprosto se više ne nađu nigdje. Sad ću vam reći šta je bio razlog te korupcije. Ova priča zvuči jako komplicirano, pretpostavljam, ali zapravo razlog za sve to skupa je jako jednostavan. Ja sam zvao u 2. mjesecu ove godine disciplinskog tužitelja odvjetničke komore, gospodina Predraga Labana u Bjelovar, nakon što sam mu faksirao dokumente, i on je rekao sljedeću rečenicu na koju vam se zapravo sve svodi. On je rekao da je pogledao dokumentaciju i onda je rekao, ja sam volonter, zašto bi vam ja to riješio? Eto, moj je dojam da to znači da zapravo je problem u novcu koji ja imam ili nemam, za davanje ili ne davanje, eto to je moj dojam, ne vidim nikakav drugi razlog zašto se to ne bi riješilo. Znači, samo još to da vam kažem, Njemačkoj odvjetničkoj komori po gospodinu Norbertu Lambertu, predsjedniku Bundestaga, sam poslao ogromnu dokumentaciju slične korupcije u Hrvatskoj odvjetničkoj komori od 2002. na ovamo. Zanimljivo da hrvatski odvjetnici sami se bune protiv toga, imate dosta tekstova na internetu, na mojoj stranici na Skribdu, Ante Vranković, naćete sve dokumente, a i na drugim mjestima na internetu. Slažu se odvjetnici da nije bilo korupcije do otprilike pred 10 godina, ali da onda disciplinski sud iz nekih svojih razloga koje sam malo prije čini mi se spomenuo i aludirao na njih, ne radi kako treba. Uglavnom, tako vam se desilo poznati slučaj odvjetnika Darka Zadre, koji vam u 10 godina svake godine imao prekršaj za koji je svaki tih prekršaja trebao biti za uvijek isključen iz odvjetničke komore, tipa premlaćivanje, propucavanje, prodaja droge, prijetnje smrću članovima obitelji za koje je pravomoćno osuđen na 6 mjeseci zatvora. I iako postoji i pravomoćna presuda i treba ići u zatvor, odvjetnička komora ga 10 godina za to ništa nije sankcionirala, sve dok nije ubio nepoznatog čovjeka bez razloga, zato jer je naprosto bio previše drogiran. Uglavnom, stanje ne samo u odvjetničkoj komori, nego u cijelom pravosuđu kod nas je nadrealistično i nevjerojatno. Ja uz ovu glavnu priču ima nekoliko sporednih mojih priča po sudovima u zadnje 2 godine. Presude i rješenja koje donose hrvatski sudovi su u 80% slučajeva radikalno nezakoniti. Nezakoniti do mjere da to ne možete zamisliti. Tako da ovo što je Njemačka napravila, legalan i legitimni pritisak da se situacija u pravosuđu popravi, je dobra stvar, ali situacija u pravosuđu se ne može promijeniti bitno do 1.7. pa ni u 20 godina se ne može. Trebalo je napraviti 90. ilustraciju sudaca, trebalo je 91. napraviti ilustraciju cjelokupnog komunističkog kadra. To nije napravljeno, onda se taj komunistički kadar zapravo infiltrirao u HDZ, jedan dio u SDP, uglavnom ostao i oni su samo zapravo promijenili kravate. Ti ljudi su više manje ostali na vlasti ili to prije bili ljudi koji su bili na položajima, samo možda nisu bili u političkom životu toliko aktivni, ali Ivo Sanader je školski primjer, on je i prije bio direktor, onda sam naprosto učlanio u HDZ i naprosto zbog toga što nije bilo nikada ilustracije, imamo zapravo stanje korumpiranog mentaliteta koji je nasljeđen iz 80-ih, a sada sa ovim liberalnim kapitalizmom je samo postao još gori i još bezočniji nego što je bio prije. To je ukratko moja priča, sada vi imate nešto konkretno, samo recite. Uz vas su stali Hrvatski Helsinški odbor, udruga Juris Protecta, udruga Veronika Vere. Ima li kakvi pomaka u vašu korist? Mogu vam dati jednostavan odgovor. Ne, pomaka nema i bolje da ih nema. Skoro da je tako odgovor. Zapravo druga strana, to je odvjetnička komora, se oglušuje. Disciplinska tijela se oglušuju, ali oglušuju se na način da po meni je to prije znak straha nego znak nekakve čvrstoće. Situacija se u ovim pritiskom Njemačke zapravo bitno promijenila u moju korist. Ja mislim da se Hrvatska država, mi Hrvatska odvjetnička komora ne mogu priuštiti da ja umrem pred njemačkom ambasadom, a sada je prilika da će se to desiti. Također u odvjetničkoj komori je u 7. mjesecu postao predsjednik gospodin Robert Travaš, koji iz njegovih dopisa ja vidim da taj čovjek nije korumpiran i nije dio mafije, doslovno se radi o mafiji, koja je godinama vodila odvjetničku komoru, a u tim nezakonitostima su prednjačili donedavni predsjednik Leo Andrejs, imam dokaze od nekoliko njegovih kaznenih djela i tražim naknadu štete za ista kaznena djela sada od odvjetničke komore, što sad nisam tražio, ali naprosto kad vidim koliko su bahati, arogantni i na oči gled zli, sada tražim. I disciplinski tužitelj koji su
jedan i drugi su zapravo u suradnji stavili sa korupcijom pa i težim stvarima od toga. Uglavnom, jednog odgovora, ali on za tu stvar nije nadležna osoba sadašnjeg predsjednika Roberta Travaša, sam vidio da je on pošten čovjek, ali naprosto da momentalno ne može ništa učiniti. Zbog toga jer je naslijedio okružje koje je korumpirano i on je momentalno preslab jako predsjednik da se s tim obračuna. On je naime u dopisu napisao, meni je rečeno, 3 ili 4 puta u svega nekoliko rečenica je napisao. Time zapravo ja shvaćam da je rekao da je svjestan da ono što mu govore nije istina, ali da momentalno ne može ništa napraviti. Ja se nadam da će vanjski pritisak Europskog vijeća odvjetničkih komora radi očitog dokazanog kriminala i korupcije u Hrvatskoj odvjetničkoj komori pomoći i njemu da ljude za koje vidite ne radi po zakonu, ja sam mu rekao, gospodine Travaš, ja znam da je vama rečeno tako kako je, jer znam ko su ljudi koji su vam to rekli, znam se ljudi dosta vremena i čuo sam dosta u njima. Ali ako vi vidite da oni ne rade po zakonu, onda ste naprosto dužni sazvati izvanrednu skupštinu, mijeniti ih, staviti drugi ljudi koji će raditi po zakonu i vrlo jednostavno riješiti problem. Ja nisam od njega dobio odgovor na to, ali smatram da time što nisam dobio odgovor da potvrđuje da je to tako, jer je to de jure i de facto i po logici kako god uzmete tako. Tako da u zadnjih, nekoliko mjeseci čini mi se da se klima u Hrvatskoj mijenja u smislu, i mislim da je taj dolazak tog gospodina Travaša, inače poznatog, a čini mi se i uspješnog odvjetnika, na čelo komore jedan od znakova da korupcija koja je u biti najvulgarnija oblik korupcije naslijeđena iz komunizma, da zapravo se vidjelo da se tako potpuno uništava država i da se tako dalje ne može. Tako da se ja nadam na ovaj način nešto kroz poštene ljude iz Hrvatske, a nešto kroz legitiman pritisak izvana, iz Europe konkretno, da će se i moj slučaj pozitivno na kraju riješiti. Zato kažem, ne vjerujem da je moguće da ja umrem pred njemačkom ambasadom, jer bi to bilo stravična antireklama za hrvatsko pravosuđe, za odvjetničku komoru, za nas kao državu, za zdrav razum, ako tako hoćete. Nastavljate dalje sa štrajkom. Što drugo planirate? Što dalje poduzeti? Ovako, gospoda iz odvjetničke komore meni se čini mislili da ću ja odustati, podrazumijevajući da ja imam i neku drugu opciju. Ja naprosto nemam jednu drugu opciju, ja nemam neki plan B. Ja naprosto u ovom štrajku moram riješiti to ovako ili onako. Ako odvjetnička komora na kraju ispuni svoje zakonske obaveze i riješite moje disciplinske prijave, ja ću imati. Ali sad mi moraju nadoknaditi i štetu koju su počinili, zato jer su me klevetali u novinama. U isto vrijeme dok mi nisu odgovarali na moje disciplinske prijave, imali su vremena da me kleveću u novinama. I razgovarao sam sa odvjetnicima i kažu mi da sam 100% u svemu tome u pravu. Kaže mi, Hrvatski predsjednički odbor je doslovno rekao Ante Vranković je u pravu i tako je bio naslov u novinama. Nadam se da će to dobro ispasti na ovaj način kako sam vam opisao i da će biti rešeno u skladu sa zakonom i zdravim razumom, zato jer svi podaci se nalaze na internetu i niko ne može reći od nadležnih institucija, niti odvjetničke komore, niti Ministarstvo pravosuđa, niti delegacija Europske unije, niti predsjednik Josipović, da nešto nisu znali, jer sam svima slao sa povratnicom preporučenu svu dokumentaciju i još sam sve stavio na internet. Ali, naravno da kada štrajkate glađu, moguće je da vi i umrete i ja sam na to spreman. Ja sam vjernik, mene je doslovno Bog sprema na ovu bitku gotovo od kad ja znam za sebe. Ja sam mnoge stvari koje su se sada ispunile od stanja prije 15 i 20 godina. I ja naprosto znam da se borim za pravednu stvar. Ima narodna poslovica, ona na vek živi ki gine pošteno. Ja ako poginem, borit ću se za istinu, naprosto moja savjest mi govori da Bog to prihvaća i da pače vidim na mnoge načine da mi pomaže. A zapravo, ako ćemo pravo, mogu vam reći dva primjera koji su poznati, ali ljudi ih obično zaborave ili nisu svjesni. Kao prvo, Sveti Ante Padovanski, to je možda najpoznatiji svetac u katoličkom svijetu, je umro od prekomjernih postova. Ovo što ja radim je prekomjerni post. Od toga vam je umro Sveti Ante. To je jedna stvar. Druga stvar, Krist. To vam piše u Svetom pismu. U više navrata, kada su vrebali da ga uhvate, je izmicao. Ali onda kada je osjetio da je njegovo vrijeme, više nije izmicao, nego pitao koga tražite, ja sam taj koga tražite. Ja zapravo kažem hrvatskom pravosuđu i sad mogu vam reći i pomoćniku ministra, ja sam taj koga tražite. Naime, meni je pomoćnik ministra pravosuđa, Ivan Crnčac, je meni poslao dopis
to je gospođa Landeka iz udruge Veronika Vere, da sam ja po zakonu dužan ispoštovati pravomoćnu sudsku odluku. I ja sam sad održao na tribini žrtve pravosuđa koje je organizirala udruga Veronika Vere, jedno izlaganje sam održao gdje sam priložio i sve moguće dokaze. Naime, iz ovog traženja pomoćnika ministra pravosuđa, gospodina Ivana Semčica, se vidi da je on svjestan da sam ja lišen sredstava za život, da mi je, dakle, de jure osporeno pravo na život, to je da su prekršene međunarodne konvencije i ustav koji meni garantiraju pravo na život. Ali on svejedno traži da ja to nezakonito rješenje, koje, dakle, krši ustav i međunarodne konvencije, ispoštujem, to je da umrem. Naime, ja sam od njega tražio i da mi pomogne da nađem posao, on mi to nije odgovorio, nego nakon toga, a znao je da mi je broj otkuca srca pao sa 80 na 50, da mi je jetra natekla zato jer od nedostatka šećera, od neuzimanja hrane, vidio je po fotografijama paralelnim prvog dana i ne znam koje 150 nekog dana štrajka da sam izgubio tada 50 kila i nakon toga svega je rekao da sam ja dužan pokoriti se pravomoćne, doduše nezakonite, on ni ne kaže da je zakonita sudskoj odluci. I zapravo jedini smisao tih njegovih riječi je da umrem. Ja na tomu mogu jedino reći da je to divljaštvo, ali evo, tu sam, pokoravam se, uopće ne proturječim sudu i upravo ispunjavam, vi kažete da trebam ispuniti, pa ja ispunjavam, evo, umirem. Uglavnom, to je sve skupa velika sramota za naše pravosuđe, koje je u državi tragično stanje, a ako je u državi koje je tragično stanje, najgore stanje u pravosuđu, onda vam je jasno koliko je to stanje u pravosuđu loše. Meni je žao da to moram reći, ali naprosto govorim činjenice, istinu ne uljepšavam, nego govorim sve onako kako je, pa ja se nadam, Kristin da na jednom mjestu kaže, istina će vas osloboditi. Ja se upravo nadam da će se to na kraju desiti i u mojem slučaju. Mene vam u ovom svemu drži samo vjera, i da nema vjere i da nema Božje pomoći, ponekad direktne, a ponekad kroz ljude, ne bi se sigurno održao. Čovjek koji ide sam u neku bitku nikad nema dovoljno snage. Ako je to neka duža bitka, kao što ova moja je od 27.3. sa izgubljenim 60 kila, vi naprosto ne možete tako dugo izdržati u toj bitci ako vas Bog ne drži. I to mi zapravo najveća utjeha da osjećam doslovno Božju prisutnost i osjećam da mi Bog šalje ljude i osjećam da sam na pravom putu, ma koliko to u ovom času izgledalo stravično, osjećam da sam na pravom mjestu. Ante, ovo je strašno kroz šta prolazite, a istina je da istina oslobađa i vidimo da je dragi Bog uz vas i uz njegovu pomoć vi ćete svakako pobijediti, ja to vidim, samo treba izdržati. Hvala vam na vašoj podršci, jer znate, obično ljudi šute, a šutnja u ovom slučaju nije zlato, nego je znak slabosti. Ja ovdje vidim vašu duhovnu snagu i ja isto vjerujem. Naprosto da će ispast dobro, kao što smo vidjeli u mnogo još nevjerojatnim slučaju sa našim generalima Gotovinom i Markačem, niko nije mislio, niko nije mislio da će to tako dobro ispast, a na kraju moj je komentar bio, naime ja sam vam po struci arheolog i povjesničar umjetnosti i onda sam naprosto na tu presudu njima oslobađajući rekao, evo dokazalo se da je Bog gospodar povijesti i da mi se uvijek nekako uzdamo u vlastiti razum i razbor, kako piše u Svetom pismu, a da je to pogrešno, zato jer Bog čini onako kako on smatra da treba. Tako da za vašu podršku vam jedino mogu reći puno vam hvala, Bog vas blagoslovio i iz vaših usta uši Božje. I vas isto, molit ćemo se za vas i ako će trebati kakva druga još podrška, učinit ćemo i to, koliko je to u našoj moći. Puno vam hvala, gospodin Ante, i nek dragi Bog bude s vama.